Česte raja. Danas krećem na jedno putovanje, prvi put krećem na jedno ovako putovanje. Idem da pešačim iz Banja Luke do Kotor Varoša, tačnije do vodopada Skakavac. Evo pogledajte, poneo sam znači stvari, šator, vreću, idem da kampujem, znači kampujem usput, 3 dana hodam, trebam nekih 80 km da prođem u 3 dana. Danas u planu imam da dođem do Čelinca, tačnije da prođem Čelinac i tu sam našao jedno mjesto gdje ću da kampujem uz vodu, tu mogu da se operem. Danas pokazuje trenutno 32 stepena, maksimalna je 36. To da će biti zanimljivo, ja treba nekih 25-6 km danas da prijeđem po ovoj vrućini, 12 sati, znači najgore vrijeme sam krenuo, ali sam radio jutro, tako da sam morao ovako. Uglavnom, sad lagano prijećem, iskreno ne znam kako će ovaj video da izgleda, šta ću da snimam, ali kontam da će biti zanimljivo. Šta krećem pa se javljam usput sa informacijama i kakva bude situacija. Evo narode, pravim prvu pauzu posle sat vremena i 7 minuta pešačenja. Boga mi sam dobro i prošao, 6,5 km, tako da sam dobar temp udario, ali mogu vam reći da sam se umorio. To je, torba mi je teška, poneo sam kao osnovne stvari što mi trebaju, međutim opet je teško, jedno 12, 13, možda i 15 kila ima. Nekad poslije ću vam snimit šta sam sve poneo. Uglavnom, eto da vam se javim. Evo, ušao sam i u Banja Luku, vidite torbu. Torba je bukvalno boju promijenila, koliko je mokra od znoja. Napravit ću pauzu jedno 10-ak minuta i nastaviti opet dalje, pa ću sljedeću pauzu napraviti ne znam gdje, neki sladoled da pojedem. Zanimljivo da mi jedan čikica prišao i pitao odakle sam. Ja mu rekao odavde, kaže nisi ti odavde, ti si neki stranac, neki špijun. Zezda se kad me vidio ovako. Jedan momak, Đorđe Ratković, hvala mu, rekao je kad budem prolazio jednim dijelom prema Kotor Varoša, da u jedan restoran, rekao mi koji, sjednem i da me časti ručkom i pićem, tako da hvala mu. Ništa, odjavljujem se, pravim pauzu još par minuta i nastavljam dalje, pa javljam se nekad kasnije. Znam da opet gledate mene, ali dok ovaj beton i asfalt nema šta da vam pokažem. Evo sad prolazimo ovo neke Vrbanje, malo lepši neki kadar, malo što pobedi od betona, hodno betonom, ali nije skuda. Evo mi u Vrbanji, imam još 12 km da prijeđem do prvog mjesta gdje kampujem danas. Malo prije sam pravio pauzu, pojeo nešto malo pošto nisam ručao, podmorio lijeđe i noge, 20 minuta pauzu pravio i nastavio dalje. Kao što rekao, danas je većinski beton, nema toliko lijepih stvari. I sad kad izađem iz Vrbanju pa tamo oko Čelinca će malo biti lijepih kadrova, pa ću moći da vam okrenem i zadnju kameru, ali zato sutra i preko sutra ćemo svašta lijepo da vidimo. Dosta prirodnih lepota, tako da će biti zanimljivo u nastavku videa, to vam obećavam. To je toliko za ovo javljanje. Ja idem lagano, da, 36 stepeni je već na polju sad pokazuje. Uglavnom ja nastavljam dalje pa se javljam nekad kasnije. Evo narode, moram još jednom da se javim. Pravim pauzu. Ne možete disati na polju. Prošao sam danas, evo gledajte, 27.000 koraka, 19 km za sad. Na polju je 36 stepeni, znači vazduha nema da se diše. Gledajte ovo, kamelbek, pri dnu nešto malo vode ima. Popio sam, znači, evo skoro 3 litre vode iz kamelbeka. Kad sam ručao, popio flašicu od pola litre vode i popio jedan Red Bull. Što je 3,5 litre tekućine sam uneo u sebe i sve izbacio kroz noj. Moram sad usput stati kad nastavimo da ne znam gdje dalje imam neki kafić, pumpu, bilo šta, da naspijem vodu, ne smijem ostati bez vode, umrijet ću negdje usput. Evo odmaram već boga mi 5, 6, 7 minuta, morat ću još malo drugi deo, sad prije ove pauze sam samo 40 minuta hodao, stvarno se ne može, prevrnut ću se negdje. Eto, još nema kak zove rijeke, evo je iza mene, ali nemam kuda da joj priđem. Volio bih da joj priđem, da se rashladim, ali negdje dole usput će biti. Eto, toliko za ovo novo javljanje i opet ste mene gledali, ali bit će i nešto zanimljivo. Šta, čujemo se posle. Evo, nadzire se rijeka, ali nikako da stignem do onog lijepog predjela. Onda ovdje je prljava, nadam se tu gdje sam našao da kampujem da će biti i ove čistija, da se okupam kako treba, spojit se svakako, ali vode da bude bistra, da se okupam fino. Gledajte samo preko puta kako je lijepo. E, ovdje desno sam nekad dolazio na pecanje. Stari vodio meni burazera. Sjećam se. Eno tamo. Ja uzo varalicu. Zabacio na varalicu, sam se zakačila. I otkinula. Stari poludio. 22 km kasnije. Tadan! Izašao sam iz Banja Luke, još nekih 7 mi je ostalo do prve tačke. Sve na jedno čekam da dođem, da legnem i da se okupam. Dug dan danas. Šta, nastavljam dalje i javljam se ponovo. Evo, prvi put da je bilo 10 sekundi tišine da se ne čuju auta, ali evo, već je naišli s jedne i s druge strane. Kako je lijepo bilo dok se nisu čula. A evo i tabla, opština Čelinac. A dobro ga zimne ima šta. Gledajte ovu lepotu. Čim se naiđe na ovakve prizore, od me lakše šetak, da se čitim putem, ovako je bilo predobro. Ali od sad pa do kraja puta bi trebalo da ima mnogo ovakvih prizora. Sad nećemo nigdje ulaziti u grad, sve idemo van grada ulicom, tako da bi trebalo da sad bude, nije trebalo da je sad dolazio najlepši deo puta koji sam obećao na početku. Jer gdje si ti, tu nisam ja, kraj tebe ta žena starija. Ja gledam te, al neko pre, šta mogu uveć da žalim te. Jer gdje si ti, tu nisam ja, kraj tebe ta žena starija. Ja gledam te, al neko pre, šta mogu drugo već da žalim te. Živeli! I još malo cool pogleda. I još malo. Evo ovdje ću da sednem, pauzu da napravim. A, lijepo mi je. Ja se ne bunim, boga mi. 15 sekundi. Ovo je rekord. 6 sati kako hodam. Ovo je rekord 15 sekundi da se nije čuo auto. Pošto mi YouTube puca ograničenja zbog muzike u pozadini, morao sam da isključim zvuk i da snimim sa glasom u pozadini. U trenutku snimanja videa prišao sam na samo 3,5 km od cilja za taj dan i pravio sam zadnju pauzu. Bio sam u Čelincu, u poslastičarnici i kafiću Dramer, koja se nalazi u samom centru Čelinca, jer sam čuo da je tu najbolji sladoled, pa sam došao da to i provjerim. Pojedem sladoled i nastavljam do cilja gdje ću postaviti šator, prenoćiti i sutra nastaviti put. Uzeo sam sladoled od vanile sa prelivom od karamele. Mogu vam reći da je sladoled zaista odličan i mislim da mi je prijao kao nikada u životu. Da li je do sladoleda ili što sam ja bio umoran ne znam, ali sladoled je bio vrhunski. Ne znam da mi je ikad više prijao sladoled ko malo pre, znači bukvalno me vratio među žive. Odmorio sam pola sata, prvi put sam napravio pauzu od pola sata, do sad sam pravio dvije po 20 minuta i par po 5-6 minuta. Sad sam rekao pola sata, evo nastavljam do odredišta za danas, imam još nekih 40 minuta i to je to za danas. Znači ne mogu dočekati da skinem ovo sa sebe i da uđem u Vrbanju da se okupam. Ništa, odo nastaviti put, sad već evo 38 minuta. I javljam vam se kad stignemo, ako bude nešto zanimljivo u putu, onda vam se javljam u putu. Evo, približio sam se na 5 minuta od današnjeg cilja. Jedva čekam da se proskinem ovo sa sebe, onda okupam, naravno dok se malo ohladim. Da vam pokažem kako izgleda put. Nemoj pričat, baš sam se umorio. 28 km sam prošao danas, evo gledajte iza. Šuma je baš prije ovo zelenilo nakon onoliko asfalta. Ništa, ovdje još ovih 5 minuta proći, onda kad se spustim dole snimam vam. Ajde, ćao! Narode, gledajte, konačno sam stigao. E sad, ovdje, baš ovdje, nemam gdje da kampujem. Morat ću malo da prošetam niže da vidim da nemam gdje dole da kampujem. Ali, još jedna stvar koja mi se ne sviđa, to je da je voda jako prljava. Gledajte. Nadao sam se da će biti bistrija da se okupam. Mislim, svakako ću se okupat, ne mogu biti prljaviji nego što jesam, ali nadao sam se da će voda biti čistija. E narode, sad ovo što gledate, ovo mjesto gdje sam došao, nosi naziv Kolovrat. E sad, dok sam hodao ovim putem, saznao sam da postoje vrtlozi ovdje i da svake godine par ljudi izgubi život. Tako da, ako budete dolazili ovdje, čuvajte se tih vrtloga. Ja neću uopšte ulaziti u ovu dubinu ovdje, spušću se dole niže. Spušću se dole niže u plitko da se samo saperem, okupam i da legnem. Mada, tamo preko puta imaju stolice i klupe. Vidim tamo fino mjesto za kampovanje, tako da ću vidjeti kud se može proći, da prođem s one strane, tamo bi bilo super za kampovanje. Idemo da vidimo gdje bih mogao da kampujem, pošto ovdje dole kamenje, potencijalno ovdje nasred puta. Ovo inače ovo ovdje što vidite, poljski WC. Spustimo dole da vidim ima li šta. Inače, prvi put u životu kampujem, nikada nisam kampovao, šator imam već 2 godine i kampujem sam. Tako da će biti zanimljivo. E sad, sutra gdje kampujem, čovjek gdje sam jeo sladoled mi je rekao da su viđeni tragovi medveda i stvarno me prepao. On mi je rekao da pogledam u prodavnicama da li ima sad se ne vidim, ušao sam ovdje, dobro. Da li ima petardi, tako da ću ujutru kad krenem vidjeti da li imam petarde da uzmem. Gdje, ako ne uzmem, neće biti sve jedno. Ako uzmem petarde, opet će biti lakše da bacim i da ih prepadnem. Evo vidite, ovdje gdje sam došao, nemam gdje da kampujem. Dole, teško, nemoguće. Opa, neko je peco ovdje. Ovo je blata, ne znam ni gdje ću se okupat. Vjerovatno vamo dole ući. Ništa, mislim da ću ipak šator da... O, eno vidim, neko je zabacio. Noćnicu se zabacio, kako zove, vidim siluk. Ali nema ništa na njemu, stoji mirno siluk. Zanimljivo. Ujutru ću ga zeznut, poranit prije njega, možda izvučem nešto. Sim otići svakako da vidim, neću izvlačiti sve da ima nešto. A što se tiče mojeg kampovanja, mislim da ću na onom kamenu dole da raširim šator. Imam podmetač, neće biti tvrdo, tako da mislim da ću ipak dole jer ne vidim bolje mjesto za kampovanje. Joj narode, znači šator me napatio više nego ovih 30 km koje sam prošao danas. Znači, došao sam, vidjeli ste, nisam imao gdje da stavim šator. Znači, sude kamenito, nemam gdje da ubodem ove šipke i evo, pogledajte kako izgleda šator. Znači, k'o da su ga krave žvakale. Gledajte, morao sam izvlačiti ogromno kamenje da stavim, da kako tako drži, pa gledajte. Znači, ne mogu da verujem, znaš koliko me napatilo. Ali, mislim da će poslužiti svrsi. Opet ima prostora, ovo je 2 metra dužine, znači sasvim dovoljno da ja legnem. Tako da, bit će dobro. Opet, evo još jednom da vidite kako izgleda. Majko mila, da vam još pokažem od ozgo kako izgleda. Gledajte. Gledajte ovo. Znači, ne mogu da obrišem znoj. Kako obrišem, tako curi opet. Sad moram još da se okupam. A voda je mlaka. Bukvalno sam je pipnuo, voda je mlaka. Samo ću se još više oznojiti. M prljava, M mlaka. Malte ne nikakve koristi od nje. Ali dobro. Sve u svemu ja sam zadovoljan danom. Prava avantura i prvo moje kampovanje. Poznavajući mene, da je sve išlo kako treba, ne bi bilo zanimljivo i ne bi bilo to, tako da dobro je, obzirom da je prvi put, dobro je. Sad odo nekako da se okupam, pa ću se opet javiti prije nego legnem. Koja lepota. E narode, da vam pokažem kako izgleda moj dom. Evo pogledajte na šta gleda. Samo da se ovo ne razjebe noćas dok se budem okretao. Evo unutra kako izgleda. Mislim da će poslušiti. Trebalo bi. Znači narode, okupao sam se i ne mogu se prestati znojiti. Znači dalje je toliko vruće, koliko je sat, skinuo sam sat. 8, pola 9. Znači pola 9 i dalje pakano vruće, morate se prije spavanja još jednom okupati. Evo ležim ovdje ispred, pogledajte, šator iza mene. Nazovi šator iza mene. Evo gledajte. Ovako Dragiša živi. Nije loše, nije loše, zadovoljan sam. Napatio sam se, šator me posebno napatio, ali zadovoljan sam, obzirom da je prvi put sam krenuo uopšte ovako da pešačim, prvi put kampujem. Za sad sam zadovoljan da se ovako nastavi, da me vrijeme posluži, nek bude toplo koliko god da ne budu padavine. I eto, možda se javim prije spavanja, možda ne, ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, to je to od prvog dana. Ja ću sad ovdje ležati maksimalno koliko mogu dok ima dana. Onda ću ući u šator i odspavati, ujutru planiram oko 7, kontam da ću dotad ustati, tako do 10, 11 legnem, do 7, 8 ću ustati i lagano da krenem, sutra 32 km treba da prijeđem. Eto, ništa, javljam se sutra. Dobro jutro narode. Došlo je do male promjene plana. Prvobitni plan je bio da večeras, danas dođem do Vilenskih vrela i da tu kampujem. Juče kad sam sladoled jeo, čovjek mi je rekao da tu ima medvjeda. Ja sam mislio svejedno da odem iz razloga, da uzmem petardu usput da nađem i opet kad bacim koju petardu ne bi nikakva životinja došla. Međutim, jutros su mi dvije osobe pisale da mi nije pametno tamo da idem iz razloga što je loš put, jedva da ga ima. Jedan mi je napisao da je 2 puta pokušavao da dođe tamo i nije uspio da dođe, da je baš komplikovano, a ja ću predveče samo da dođem tamo, tako da nemam puno vremena da lutam i da se zezam, tako da sam promenio rutu i smanjio za 8 km, trebao sam 84 da prođem, sad bi trebalo 76, sad vidjet ćemo na kraju koliko će ukupno biti. Uglavnom nećemo ići sad do tih vrela, već ćemo ići samo obići kanjon rijeke Cvrcke i tu ću negdje da noćim, a za neku sljedeću epizodu ću ostati ova vrela kad budem autom dolazio i da imam čitav dan da ih tražim i da lutam. Još mi jedan momak pisao da i kod tih vrela imaju, mora se penjati uz brdo i onda imaju neki virovi gore, a iznad toga vodopad. Tako da ima dosta stvari tu da se vidi, to nisam znao, a nemam stvarno vremena da toliko lutam i tražim, tako da jednu posebnu epizodu ćemo napraviti za to. Ja sad idem da spakujem ovaj šator i stvari i lagano krećem dalje. Narode, evo 10 do 8, ja sam ustao u 7, znači nekih 50 minuta mi je trebalo da spakujem sve stvari, da se umijem, operem zube i ostalo. I evo krećem po ovom drugom planu. Danas treba da pređem nekih 26-7 km. Po prvom planu, po prvobitnom planu sam trebao 32 danas. Međutim, pošto ne idem do vrela, ovaj danas treba, kažem, nekih 26-7 km. Evo, krenuo sam lagano, znači da ipak mi treba prijeći manje nego juče. Međutim, mi ćemo kako će danas da, kako ću još danas da hodam, nisam najbolje spavao. Ok, sam odspavao, nisam baš najbolje, a osjećam se i umorno. Pa da li ću moći danas da držim tempo od juče ili ću morat sporije, ne znam, vidjet ćemo. Ali evo, krenuo sam 4 sata i više od 4 sata ranije nego juče, tako da lagano imam čitav dan pred sobom. Eto, narode, javljam vam se kasnije opet. Kako me zeznula navigacija, pokazivalo mi da je kao najbliže za auta da nastavim pravo glavnim putem, a kao pjeh je kilometar bliže i ono me kao izabralo mi opciju da skrenem desno sporednim putem. Ja izaberem tu desnu opciju jer mi je to davalo. Kilometar je kraća, pogledajte ovu. Pogledajte brda, pogledajte gore brda. Znači, napaće me ovo brdo samo tako, tako da me navigacija dobro zeznula. Ali dobro, bar je priroda ljepša, manje auta ide, ali više volio da sam nastavio pravo. Nije mi trebalo ovo brdo, to odmah jutros, nisam se ni rasanio. 35 minuta da sam krenuo, još se razbuđujem, ali dobro. E, živote, polomljeni džojstiku i mokra kipla. Gledajte brda. O, ljudi moji, ali me zeznula navigacija, ne mogu verovati. Au. Ipak se vraćam nazad, jer glupa navigacija me navodi da idem u šumu. U šumu gdje nema puta, a na mapu me nacrtan put. Tako da sam skrenuo s puta 1,5 km i nazad 1,5 km, to je 3 km, ću džabe da prijeđem zbog glupe navigacije. Tako da sam trenutno baš iznerviran. Mi je sat vremena hoda. Znači, hodat ću 3 km više i sat duže zbog glupe navigacije, jebem je. Eto, uglavnom vraćam se nazad sad, ono, uzbrdo gdje sam hodao, sad hodam izbrdo. Prvi lijep pogled za danas. Narode, evo već prošlo je 2 sata kako sam krenuo, znači nemoguće, čekam već neko vrijeme da auta ne prolaze, ali stalno prolaze. Znači, prije 2 sata sam krenuo, pravim drugu pauzu, sad sam seo, prvu sam napravio 15 minuta, znači za 2 sata, gledajte, 11.900 koraka i 8,5 km sam već prepješačio. Kao što rekao, pravim drugu pauzu. Prilično sam iscrpljen jer nisam doručkovao nigdje, bukvalno usput, ni restorana, ni prodavnice, ni pekare, ništa, znači još nisam naišao. Sljedeće veće mjesto do kojeg dolazim je Podbrđe. Kontam da ću tu naći nešto, do tamo imam još nekih 40 minuta hoda kad krenem. Zaista se nadam da ću tu naći nešto da pojedem, jer ako tu ne nađem, sljedeće veće mjesto je tek Kotor Varoš, tamo će biti tek za 3 sata, umrijeću do tad. A i vode mi nestaje, Camelback mi je baš pri kraju, tako da u Podbrđu moram naći nešto da pojedem i da sipam. E, ovo mi je, znači, najjače. Podbrđe mesto, znači nema 200-300 stanovnika, ali zato na 3 jezika. Dobrodošli. Prejako, kad god prolazimo vuda, ovo mi je prezanimljivo. Narode, moj dobri, evo, izlazim iz Podbrđa i opet doviđenja na 3 jezika. Znači imaju dobrodošli i doviđenja na 3 jezika, a nemaju jedne prodavnice. Neverovatno. Pre 5 minuta sam ostao bez kapi vode. Ali dobra stvar je što sad ulazim u Zabrđe i našao sam prodavnicu, Lena se zove. Piše da sam za 15 minuta tamo, pa ću konačno nešto pojest i sipat vode. Posle 3 sata hoda, konačno sam dočekao da jedem. Već sam pojeo. Tu uzeo sam sebi slatko. Ovo ćemo usput posle doručka. Uzeo 2 flaše vode da naspijem u Camelback, Red Bull i uzeo čajnu. Dobro sam ogladnio, tako da ću sve ovo sad utrpati u sebe i onda do večeras, dok ne dođem na lokaciju, ne planiram da jedem. Eto, narod, odo da jedem, meni prijatno, a nadam se da uživate u ovoj epizodi. Sad ide auto iz suprotnog smera i skreće ulicu i okreće se. Oko na nekih 150 metara sam od njega, znači meni treba minuta da dođem do njega. Ja kontam hoće čovjek da se uključa, ali nema auta ni lijevo ni desno, meni čudno. I ja prilazim autu, a on maše da dođe. Kaže, brate, pratim te na Instagramu, došao sam da vidim jel ti treba šta, ćeš kafu, vodu, bilo šta, pivu. Ko, brate, hvala ti, ko da si mi doneo. Sve imam sad bio u prodavnici, ako nema šta. Kažem vam, brate, ja sam ti pisao na Instagramu, ako ti bilo šta zatreba, ti imaš moj Instagram, javi mi se, znači bilo šta ako zatreba. Hvala, brate, ja se oduševio. Toliki vetar u leđa mi takve sitnice daju. A minutu posle tog staje čovjek njemačke registracije, džip, i pita kuda idem, treba li da me poveze. Tako da, dok je takvih ljudi na ovom svijetu, opstaćemo. Evo, ja gazim lagano. Sredinu sam prošao za danas. Imam još, sad ću vam reći, 13 i 3,16 km. A prošao sam 15. Tako, ili sam još nešto prošao polovinu, ali blizu sam polovine. Narode, javljaju se i prvi problemi. Prošto sam se preo, bio sam, kako zove, baš gladan i onda sam se zajebao što sam se preo, znao sam da ćem se sloščiti, ali jebik, opet sam se preunao, sam sve i svašta u sebe i sad muka mi je. Druga stvar što sam dobio 2 žulja na desnoj nozi, jedan na stopal, jedan na peti, tako da, to će baš da im pravi problem u nastavku, ajde, preživeću mučninu, slegnut će se ovo, ali šta ću sa žuljevima? Blizu sam Kotor Varoša, na koji kilometar od Kotor Varoša, pa ću vidjeti, mora biti neka apoteka da kupim flastere, jer sam konj zaborio da ponesem, zamislite, flastere sam zaborio poneti. Pa ću uzeti flastere, jebika. Ljudi, evo me, hodam kroz Kotor Varoš, to je već prolazim Kotor Varoš, na izlazu sam, ali ovo iza mene Eli Bar, kaže jedan od najboljih izlazaka, ne samo u Kotor Varošu, već i u Banja Luci. Kažu da unutra tokom izlasaka bude 5-6 puta više žena nego muškaraca. Tako da, muškarci koji ste slobodni, Kotor Varoš, Eli Bar, tražite žene. Narode, uzeo sam flastere da stavim na žuljeve, ne bi li mi pomoglo. Nadam se da hoće. Danas mi pokazuje da je neka 3-4 stepena hladnije nego juče, međutim meni se čini da je danas gora temperatura nego juče, znači ne može se disati. Ovo je stvarina užasna. dva žulja, jedan do drugog, imam na skakavac. Valjda mi ovo i ole pomogne. Tirta. Valjda mi ništa pomogne, odo se obuvati i nastavljam dalje. Sad je baš teško kretat se, vidite što dobro auto ide. Teško je kretat se jer sunce je tačno na sredini. I ovaj pogledajte, znači nemam hlada nikuda. Sve vrijeme idem po suncu. Znači, malo krene da mi se sloši. Hodam po 15-20 minuta, pa pravim pauzu po 10-15 minuta. Tako da sad, zadnjih sat vremena, svako malo pravim pauze. Da li se ukupno me stig umor ili danas takav dan teži, nemam pojma šta je, ali sve manje energije imam, ali sam se približio na još 2 sata do kanjona jedne rijeke do koje idem, tu ću napraviti dužu pauzu i onda imam još 40 minuta da hodam do mjesta gdje ću kampovati. Tako da sam se relativno približio cilju, tu još nekih 11 km ili da, 10-ak još kilometara, tako da tu ću neka 3 sata hoda da spičim. Gledajte što sam naišao na sjajno kupalište. Koga zanima na netu, je malo prljava voda, ali je lijepo. Na mapama Basin Vir kucajte, zaista je lijepo, gledajte. Evo viseći ovdje stolovima, ovdje ima pecana. Tako da vas, ako slučajno budeš gledao ovaj video, dođeš mi pivu za ovu reklamu. Česteraja, evo me prolazim kroz mjesto Večići se zove, evo vidite ga lijevo, s ove ovamo strane mi je šuma, stigao sam do mjesta Vrbanjci se zove i tu sam skrenuo desno i sad idem prema kanjonu rijeke Cvrcke. Na internetu slike rijeke izgledaju brutalno, izgleda skroz providna voda, tako da sam skrenuo tamo, našao sam neko kupalište gdje ima, dotle ću da dođem, imam još 1,5 kilometara i 200 metara, znači neki 15 minuta hoda i tu ću da napravim jednu dužu pauzu, da odmorim, da se okupam i onda ću se vratiti malo nazad prema Vrbanjcima i tu ću da kampujem. Sad evo hodam, vidite put kakav je makadam. Kroz koji minut treba da uđem u kanjon rijeki, tu neću imati signala. Sad tako da očekujem taj ulazak u kanjon. Na neki čela lijevo. Sada zanimljivo. I kako sam zalijepio klastere, više nemam problema sa žuljevima. Zdravo, kako ste? Narode, gledajte koliko sam našao moćno mjesto da se spustim do rijeke. Vjerovatno je privatan posjed, napravim sam par kadrova da uhvatim i vraćam se. A ukoliko je jako. Ha, koliko jak most. Onako. Jeste ovo, narode, privatan posjed, ali pitao sam da uđem, da snimim i da prošetam malo kanjonom. Dakle, evo me u kanjonu rijeke Čvrsnice, najveće pritoke rijeke Vrbanje. Duga je oko 12 km i izvire na Čemernici. E sad, ono što je najzanimljivije i što sam ja želio da dođem na ovu rijeku, što već znam jako dugo za nju, jeste što je ona bistra, ima prelep kanjon. Prvo da vam pokažem ovamo. Gledajte kako izgledaju lijepo ove stijene. Gledajte ovamo. Čak ovako da vam okrenem. Gledajte. A onda gledajte koliko je bistra. Ajde vidimo šta ima pod vodom. Gledajte ovu lepotu, narode. I ovdje ću morat pod vodu da stavim GoPro. Gledajte kako moćno izgleda. Gledajte ovo. Kako je moćno. Pazite sad na kakvo mjesto dolazim. Mjesto koje je bilo krajnja lokacija ovog drugog dana. Gledajte. Zdravo, bate. Gledajte, narode. I narode, evo ja sam produžio još malo, znači ono kupalište tamo što ste vidjeli, to mi je bilo ciljna tačka za danas. Produžio sam još malo da vidim kakav je kanjon, možda upatim još koji kadar i onda se vraćam na kupalište, tu da se okupam. Zvali me momci na pivo da popijem jedno pivo i onda ću se vratiti malo nazad i tu ću negdje kampovati. E sad, ovamo gore, znači nastavlja se gdje se put nastavlja, su ona vrela do kojih sam mislio da idem i sad ima još nekih 6-7 km do gore, znači u jednom smjeru da bih došao do tih vrela, ali sad pričao sam dole sa ljudima, kažu da baš nije pametno da idem sam i da moram ići s nekim ko zna teren. Tako da definitivno neću ići do vrela, ali definitivno da neću ići s nekim ko zna teren, da ću doći autom, to je jako brzo, doću s autom negdje gore koliko može i onda krenuti da tražim ta vrela jer svašta nešto ima da se vidi. Eto, sad ćemo vjerovatno uhvatiti još par kadrova kanjone, onda se vraćam dole da se okupam, pa se javim još kad postavim šator i sve to. Idem preko nekog mosta koji uopšte ne izgleda sigurno. Ne planiram daleko gore da hodam, ali želim da prođem most. Ste kad vidjeli stepenice na mostu? Baš i ne izgleda sigurno. Prošao. Gledajte šta je unoglavaca, budućih žaba. Gledajte ovo. Ja ih nikad ovoliko na jednom mjestu nisam vidio. Nevjerovatno. Gledajte ovo, ljudi. Morao sam da dođem da vam pokažem kako izgledaju ove stijene i ovo ovdje. Narode, evo okupao sam se i seo da odmorim. Još nisam našao gdje ću da kampujem. Najavljuju mi kišu od 1 noćas do 9 i onda od 9 do 11 pauza i od 11 opet kiša. Tako da ću sutra sigurno pakisnuti. Zvao sam kolegu koji živi tu blizu da mi donese kabanicu jer ja nisam poneo. Da im bar stvari sutra ne pokisnu, da imam šta da prisvučem kad dođem do vodopada. Sad problem je gdje kampovat na čas. To još nisam našao. Znači hodao sam, zaista sam mnogo prošao i nisam ništa našao. Dakle, zaboravio sam, nisam pokazao koliko sam danas prešao. Uglavnom, što se kampovanja tiče, ne znam šta ću, još ću da tražim. Uglavnom, javit ću vam šta sam odlučio, a kad bih mogu izvati telefon, onda bi vam i snimio. Evo ga. Sad ćete da vidite, danas sam dobro prepešačio. 43.500 koraka i 31 km. Dobro sam se umorio, na desnoj nozi 4 žulja imam, sve me boli. Sutra mi je ostalo još 20 km, posle ovih danas 32, relativno lako je 20, ali će kiša da me zeza. Zbog ograničenja ponovo sam morao da isključim zvuk na video i da ubacim glas naknadno. Na video govorim kako još uvijek nisam pronašao smešta i ne znam gdje ću da noćim, a razlog tome je bila žurka koju sada vidite, na koju me zovno ovaj kolega moj iz vojske. Lijevo hranu priprema deki koji pravi piletinu, to jest priprema da pravi piletinu, i tu je bio gazda, to jest domaćin. Vatra se polako naložila i šta da vam kažem, bilo je lijepo. Ubrzo smo i bacili piletinu na žar, a domaćin, pogledajte, domaćin ko domaćin. Nakon tog brzo je bila gotova i piletina i uživali smo u večeri. Jutro, narode, da vam pokažem gdje sam noćas spavao i kako je izgledao moj krevet. Gledajte ovo. Naišao sam na neku napuštenu kuću. Ovo mi je bilo bitno da je natkriveno, pošto kiša pada, i tu sam se popeo. Evo vidite, ovako izgledao moj krevet noćas. Prelepo, a? Dobri moj narode, evo nastavio sam ovaj put i zadnji dan, danas nekih 22 km, 23 treba da pređem, da dođem do odredišta. Noćas mi je kiša padala, jutros je u 7 baš jaka kiša krenula, međutim brzo je stala, nekih pola sata je baš padalo, ja sam pola 8 krenuo, sad je 15 do 8, lagano idem, znači još nekih, pa kontam za 5 sati da sam na prvom odredištu i onda imam krošumu da hodam do drugog, ali ovo danas što ćemo vidjeti, ako je suditi, znači na slikama izgleda lijepo, ali meštani s kojima sam pričao ovdje kažu i kako objašnjavaju, kažu da je to brutalno, da je nevjerovatno, nešto najljepše što ćete i vi i ja vidjeti. Tako da ništa, ja nadam se da ću živ i zdrav doći. Na desnoj nozi imam 4 žulja, njih sam flasterima zaliječio, ali lijeva noga ne da me boli. Znači, u preponi i dole kod zgloba, ali s prednje strane, s gornje strane, znači užasno me boli. Tako da se nadam da ću uspjeti da dođem, mislim doći sigurno, samo s kakvom nogom. Eto. Sad idem do restorana gdje imam doručak, imam sat i 15 minuta hoda do restorana i onda nastavljam prema vodopadu. Evo, doručkovao sam i krenuo prema vodopadu. Signal mi je na dvije crte, tako da postoji šansa da uskoro nestane skroz signala i da ga tamo uopšte nema. Ja imam još 11 km da idem i tu gore 11 km do mjesta gdje se auto ostavlja, tu se trebam naći sa ekipom koja dolazi da me vrati nazad kući i onda imamo još neka 3 sata u oba smjera da dođemo do oba vodopada. Mene noga jako zezala, ja bukvalno šepam, sam još nekih 15 km da prođem tako šepajući. Šta će sutra biti s mojom nogom, nemam pojma. Početak obećava. Gledajte. Mnogo lepši deo puta. Bukvalno se čuje samo žubor vode i ptičice. Malo sam skrenuo sa puta, zato što se čuje zanimljiv žubor vode, međutim, evo me. Mislio sam da ima neki vodopad, kako se čulo, jer se baš jako čuje voda. Gledalo je zanimljivo. Mislim, lijepo je, lijepo je. Ovo i dalje, ova Vrbanja rijeka i dalje je prljava, ali još malo dolazimo do, neću još od koje rijeke gdje se krije taj vodopad. A sad, nešto se ja zamislio, hodam. Samo iza mene neki glas progovori. Znate kako sam se prepao, skočio u reko, brate, prepade me čovjek na biciklu. Kada on priča na engleskom, kaže gdje si krenuo, reko govorim na vodopad. Reko ti, kaže ide i on, reko dakle, kaže iz Kanade. Wow, reko, čovjek iz Kanade ide biciklom. Šalim se. Zanimljivo, kako god je došao do ovdje, zanimljivo. Gdje je Kanada, bog te. Gledajte. Tabla za vodopad. Piše još 5 km da ima do vodopada. Ja idem još 3 km, evo vidite sad je makadam, verovatno i sve do kraja makadam. Idem 3 km do neke vikendice, zadnja u selu, tako su mi meštani objasnili. I tu će da dođe društvo s kojim se vraćam za Banja Luku. Ja ih čekam tu, ja ću biti tamo ako je 3 km, znači za nekih 45 minuta, oni te kreću iz Banja Luke, onda čekat ću ih nekih 15 minuta, 20 i onda ćemo zajedno do jednog i drugog vodopada. Eto, sad se penjem još ova 3 km, jedva čekam da sjednem tamo, da ih odmorim, nogu da odmorim i onda krećemo, a za ova 3 dana ću prijeći 80 km. Na nogama, predobro zvuči i nekad toliko daleko od realnosti, evo, za 2 sata će biti realnost. Gledajte narode, put kakav je, sve zelenilo. Au, kako moćno izgleda. Potok da vidite. Plitak potok, plitak potok. Bistra je voda, ima i ribica, dole se vidi. Ovo vi to odešlo fino. Da vam kažem nešto i o ovoj rečici uz koju šetam. Nosi naziv Duboki potok. Potok definitivno jeste, ali Duboki definitivno nije. I to je sve što vam mogu reći o ovoj rečici, sem da se na njoj još nalazi vodopad Skakavac do kojeg idem. Znači na internetu ništa ne izbacuje, na Google kad kucam izbacuje neko jezero u Srbiji. Tražio sam čak i na stranici na sajtu Vode Bosne i Hercegovine i nema apsolutno ništa o ovom potoku. Tako da nažalost to je sve što vam mogu reći o njemu. Ovaj deo puta me malo podsjeća na džungle Laosa. Bez ovog makadama, ovo okolo, ali poprilično liči i podsjeća me na džungle u Laosu. Meni navigacija pokazuje da još 1,5 km ima da se ide putem kuda navodno može auto da prođe i da se tu treba auto ostaviti. Pogledajte gdje sam došao. Znači to je to puta što se auto može ići. Čovjek koji mi je objašnjavao, sam skrenuo dobru ulicu, sliko sam onaj znak dole i rekao da je tu. On mi je rekao da kad dođem do lovačke kućice, to je zadnja kuća, znači na putu, ali ne pokazuje da je zadnji, da je kraj, trebalo bi još gore da bude. I tu da idem lijevo. Ovdje nema lovačke kućice, nema puta za auta, tako da pojma nemam. Ono što je bitno, uz rijeku sam. Znači treba da pratim rijeku i doću do vodopada. Tako da sad čekam, za nekih pola sata bi trebala ekipa iz Banja Luke da dođe s kojim ću se vraćati nazad. Ostavit ćemo ovdje negdje auto i krenut ćemo lagano do vodopada. Sad pošto već pokazuje 1,5 km da ima do tog mjesta, još 1,5 km, 2 do vodopada. Znači imamo 3,5 km hodat odavde. To već biti zanimljivo, pa ćemo vidjeti. Snimat ću vam šta se dalje dešava i da li smo na dobrom putu. Mislim, doću do vodopada pa ne znam šta da je. Samo vidit ćemo kako i kuda. Joj narode, kakvo sranje. Fulio sam put. Ja čekam sat i 40 minuta, sat i 50, sat i 50 minuta kako su oni krenuli. I a treba sat i 10 da dođu. I postalo mi sumnjivo i rekao, odo nazad da se vraćam. Pa da nađem nekog da pitam gdje treba ići. I vratio sam se, pitao neke ljude Roštilja i oni su mi sad objasnili kuda treba ići, da sam promašio put. Sad imam još 2,5 km da hodam da bi došao do gore. Evo vidim sad put, ja ne znam kako sam ovo promašio. Bože ti pomozi. Najgore od svega je što nema signala i ovi moji su vjerojatno do sad otišli gore. Ja sad moram hodat prema gore dok ih ne nađem. Ne mogu im ni pisat ni ništa jer ne signala. Kako sranje. Ljudi, evo stigli smo. Evo pogledajte kako izgleda prilaz. Znači ovdje je kraj puta. Evo. Vikendice, znači sa lijeve strane, vidite gdje ide ekipa. S lijeve strane Vikendice ima put. Tako su mi rekli kako zove u selu. I samo put da se prati kroz šumu i vodi skroz do vodopada. Narode, gledajte ovo. Pet koliko lijepo. Kanjon. Odrekavac živi. Gledajte ljudi ovo mjesto. Gledajte koliko je moćno. Koja lepota. Ovo se mi da mi bacili od križa voda. Čuvaj se. Dobrovan. Pa ne bojim se. Bravo Anja, pokaži mu ko je muško. Čega? Što ima veze, osvježiš se. Ovamo, Daško, ajde ovamo. Evo je dole dobar kamen. Nije taj ugao da podižeš. Prije sat vremena smo krenuli i bukvalno smo hodali uz kanjon jer smo promašili put negdje. I evo, nakon sat vremena smo konačno naišli na taj put što je planinarsko udruženje napravili. Gledajte mostić na koji smo naišli. Sve kako prejako. A svuda sad imaju ovi oznake, kako zove, na drveć, tako da smo konačno na pravom putu nakon sat vremena. Ovo troje me htjelo zadaviti. Majke mi. Dede. Konačno se nadzire. Izgleda premoćno. Jesi srećna, Anja? Šta? Jesi srećna? Anja je srećna, ima 20 dana. Gledajte ovaj biser. Skriven duboko u šumi. Ima i vladara desno. Gledajte ovu ljepotu. Ljudi moji, gledajte. Gledajte stijene okolo. Gledajte ovo. Kako je lijep, Bože. Je li vrijedilo? Narode, odlazimo sa ovog vodopada. Meni momci što sam bio sa njima juče su rekli da postoji još, mislim, postoje svakako dva. Mislim da je ovo onaj manji i ružniji, kako su mi objašnjavali, tako da se nadam da ćemo uspjeti da pronađemo taj veći, jer kako su pričali, zaista nerealno izgleda. Tako da vraćamo se, idemo prema autu. Oni su rekli da na putu kuda prolazi ima tabla koja pokazuje gdje se skreće. Tako da sad pratimo put jer smo ga izgubili kad smo dolazili i nadamo se da ćemo naići na tu tablu. E narode, došli smo do table, tako da trebalo bi da dođemo i do sljedećeg vodopada. Idemo lijevo. Ekipa, jeste spremni? Idemo, Tesla idemo. Nije. Žene su, bogami, žene su ambiciozne, ali ovaj Tesla, gola voda. Gola voda. Oje, oprostite, laže, sve je slago. Podbrđe. Pošto tamo nije pisalo na onoj tabli Skakavac, evo ovdje piše Skakavac 2, tako da sad sigurno dolazimo do drugog vodopada. A bukvalno nema šanse da se izgubite jer su svuda ovakve table, znači samo pratite, to je putokaze, i samo pratite putokaze i doći ćete gdje želite. Ajde te sloni. E, da ovo vjerovatno pičije jaje ubacimo. Ma nije, tvrdo je brano. I u vodi je. Ne smijete. Dobro, malo nećemo smetati. Smijete, ono lišće natrpa ili nešto. Šta sa njim? Šta ćeš sa njim? Pa probat ćemo ga izlešiti. Molim te lagano, je li puklo? Ugrijat ćemo ga u neki... Kako ćemo ga nazvat kad si izlešiti? Anja. Ne može, mora biti originalniji. Sam se ja zajemam. Popičanac. Može, kupljeno. Eto ga, toga ušmo. Gledajte ovaj zid koliko je zanimljiv. Stvarno je prejak. Ne znam šta je znači ovdje, ali moguće da ima neke veze sa ovom ugarskom prugom. Narode, nažalost, nećemo ići dalje jer mrak već pada, a imamo sat i 40 minuta do vodopada, tako da vraćamo se nazad prema autu i nažalost danas završavamo s ovim, zaista mi je žao, ali jako brzo dok izađe ova epizoda ja ću već do tad otići, a planiram u narednih par dana odmah da odem, kako zove, da snimim i ovaj vodopad. Zaista mi krivo, duša me boli, ali tako je moralo. Tako da idemo nazad i javit ću se još jednom dole i to je to. E ljudi, došli smo do kraja. Sad želim sam da vam pokažem gdje je put ako biste slučajno dolazili. Znači kad dođete, bukvalno pratite navigaciju gdje navodi i dovešće vas do, evo vidite, do ovog gdje što sam vam pokazao. Znači zadnja, bukvalno kuća, nema druge. E sad, mi smo otišli, ima neki mali putić koji vodi uz kuću pored. Međutim, ovaj putić vozi na mlin neki mali i dalje nije prohodan put. Mi smo se probijali kroz kanjon, zaista nije prohodan put. Ako dođete i krenete put, evo ga lijevo. Znači, lijevo od kuće, popnete se do šume i pratite desno i to je sve. Znači, samo dalje pravo u šumu i bukvalno sve imaju tablima i oznake, dalje ćete sve da vidite. Nadam se da vam se svidjela epizoda, meni je bilo zanimljivo ova 3 dana. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nekoj narednoj epizodi.